neću vam puno uzimati vremena, ali hvala ti na pozdravnim i riječima dobrodošlice. Evo ja vas pozdravljam i hvala na ovakvom gostoprinstvu i da si mi omogućio da predvodim ovu svetu misu. Sigurno da vi ovdje, ova zajednica vjernika koji se okupljate ovdje u ovoj crkvi u Kamberi sa našim svećenicima, imate snagu onoliku koliko je snaga vaše molitve. I ja vam želim da tom molitvom ne samo za svoje obitelji, svoje bliže, nego za cijelu župnu zajednicu i za vašeg Miroslava koji je skoro došao, treba mu i snage i potpore i ohrabrenja jer je došao kao što ste i vi došli. Sigurno je teško u tuđini se snalaziti. On je došao da bude na usluzi, da svjedoči Božju riječ, da svjedoči dobro. Sigurno, evo, da ta Božja riječ koju svjedoči i dobro koje vam pruža, ono će ostati kao trajni trag. Sve drugo, on prolazi i zaboravlja se. Ja ovdje u ime Uprave Franjevačke provincije Bosne Srebrene, u ime provincijala da Lovre, tebi se Miroslave zahvaljujem. Zahvaljujem se cijeloj župnoj zajednici za sve dobro koje činite, za one najpotrebnije, za sve dobro koje činite i za nas koji smo tamo u domovini, da vašu potporu mi svakako osjetimo, pogotovo kroz priloge kruha Svetog Ante. Nemojte zaboraviti da taj novac koji ste dali u kruh Svetog Ante, da on sigurno bude potrošen, iskorišten u onima koji je najpotrebnije. Svaki dan pučke kuhinje kruha Svetog Ante daju negdje između 800 pa do 1000 toplih obroka dnevno. Toliko se ljudi nahrani, barem ima jedan topli obrok dnevno, ako ništa drugo. Taj se broj povećava iz dana u dan jer je situacija dosta teška, država je u recesiji. Sigurno da to nekako i stvara veće korisnike te pučke kuhinje, pa vam od srca evo zahvaljujem na tim svim darovima i za svećenike koje primate kada dođu ovdje, pa i traže neki dar da nešto poprave, da nešto urade. Hvala vam za svaku ljubav vašu i za svaki trud vaš i svaku pomoć. Sigurno, evo ja kao ispred uprave provincije naše, koji sam evo tu sa Miroslavom, i ovi svećenici koji dolaze, oni dolaze mladi. Mi smo mogli Miroslava staviti u neku veću župu tamo, dati puno više, ali potrebni ste i vi ovdje svećenika. Potrebni ste da netko ovdje navješta Božju riječ, da svjedoči Krista i da drži vas nekako na okupu, da se ne izgubite, da drži vašu vjeru, a isto tako i hrvatstvo koje vi gajite u sebi. Nemojte se rasipati. Evo pa Miroslav je mlad, sposoban i perspektivan, podržite ga, dajte mu ohrabrenja i možda i kad pogriješi, nekako uvijek znate pozornost, ne na grub način, a isto da Miroslav ne bude grub prema vama. Meni je mater uvijek govorila, sine, uvijek budi blag prema ljudima, prema drugima. Ne znaš što on u sebi nosi. Evo, da Miroslav da je mogao doći ovdje, morao je 11 godina formacije proći od sjemeništa, teologije i ređenja da bi danas mogao biti svećenik i ovdje među vama. 11 godina, a za svaku godinu je negdje oko 10.000 eura za jednog studenta, za jednog koji treba biti svećenik. I računajte 11 godina puta 1000, oko 110-120 tisuća. Evo, imajte i to na umu i na srcu, da vam i danas
da ih, evo, ne samo danas, da vam i sutra možemo poslati nekoga koje ćete vi iškolovati, vi ćete svojim novcem poslani tamo dati za te đake, te studente koji će danas sutra postati svećenici, da opet dođu ovdje kao što je Miroslav došao. Evo, stavljam vam to na srce, da vodite malo računa i o našim odgojnim zavodima, o našim studentima koji trebaju završiti. Veliki broj njih krene, kao i moje generacije, a Miroslav je od 4, samo je on ostao tako, Miroslav jedan, evo njega smo onda poslali ovdje. Od moje generacije u prvi razred sjemeništa 42, a četvorca nas postalo. Puno je ulaganja, puno je, i oni su bili ulagali, i oni su, za njih je plaćano sve, ali eto, nije uspjelo, nisu završili, ali bit će sigurno dobri ljudi na nekom drugom mjestu, i odvjetnici, i arhitekte, i bit će na svojim radnim mjestima, jer su ponijeli dobar odgoj, dobru školu i opet će oni biti kvalitetne osobe. Mi bi volili da budu svi oni svećenici, ali, što kaže Sveto pismo, mnogo zvani, a malo odabrani. Hvala vam za sve što činite, nek vas Bog blagoslovi vas, vaše obitelji, evo za sve dobro koje ste činili i za svjedočenje koje ovdje u stranom svijetu daleko svjedočiti svoju vjeru, svoju naciju, svoje hrvatstvo i svoju dobrotu. Hvala vam lijepo da živimo.